Rijeka u uzvratu trećeg pretkola konferencijske lige na Rujevici dočekuje Toršaun. Pobjeda iz prvog susreta trebala bi biti dovoljan zalog za daljnji plasman. Očekujem našu maksimalnu ozbiljnost, da završimo posao, da napravimo sve, da odigramo dobru utakmicu, pobjedimo i da se plasiramo u play-off. Iako se momčad koja pobjeđuje u pravilu ne mijenja, ovoga puta na rotaciju momčadi utjecat će ozljede. 2 do 3 rotacije će sigurno biti, ovo ostalo mislim okrenuti maksimalno kao i do sad. Ja sam mišljenja da igrače koji su u dobroj formi, koji su u nekom odličnom momentu, tako reći, ne treba ih dirati, nego ih pustiti da igra, pa onda možemo shodno kakav je rezultat na terenu, možemo reagirati pa mijenjati, pa tako ih malo, ajmo reći, poštediti većih napora. Na jučerašnjem treningu u punom pogonu bilo je samo 18 igrača. Imamo malo problema, da, imamo malo problema. Čabraja i Petrović su out. Banda nam je upitan, Delaver nam je upitan. Obregon je jučer dobio temperaturu. Lepinica isto imao temperaturu. Rijeka je pokazala u gostima koji je recept za ekipu s Farskih otoka. Trebamo i sutra biti strpljivi i da će šanse doći. I da smo postali opasni u svim momentima nogometne igre, uključujući prekide, koji su nekakav peti moment nogometne igre, što je forte otočkih ekipa. Gdje smo, vidjeli ste kad je out, njima to kao da je nekakav slobodan udarac sa strane, svi dolaze gore. Trener Riječana vjeruje u svoju ekipu kao i pristup unatoč rezultatu prve utakmice. Mislim da ova momčad pokazala da je ozbiljna, da je natjecateljska i da svaku utakmicu shvaća iznimno ozbiljno, jer treba završiti posao i mi smo toga svjesni. Rijeka je dobro analizirala protivnika prije prve utakmice, a sada su još neke karte otkrivene. Dugi aut, taj prekid, imaju uigrane prekide, dosta sad smo još nekako što nam je možda i u pripremi promaklo, imali su još 2 akcije koje baš pokazuju rukama šta na koga ide, koja je akcija u pitanju, tako da smo tu posvetili još pažnju. Rijeka je na Farskim otocima igrala na temperaturi od 10 stupnjeva, a u uzvratu igrača obje momčadi očekuju prave ljetne temperature. Mislim da je nama bilo se lakše snaći na 10 stupnjeva, onako. Što vole igrači reći, otvarajte se pluća pa možeš trčati. Lako se prilagodi, pa tako je, jer evo, mi smo se vratili, bili smo 3 dana na 10 stupnjeva sa bundama, doslovno, ne znam, u nedjelju se kupaš u moru. Utakmica počinje u četvrtak u 20 sati i 15 minuta, na već je do danas prodano preko 5000 ulaznica. Glavni sudac bit će Aleksej Derivinski iz Ukrajine.